Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera na početku drugog tjedna nove godine. Radnici Uljanika danas su se nakon kolektivnog godišnjeg odmora vratili na posao. No kako se u protekla dva tjedna nije ništa bitno dogodilo, i dalje su suočeni s neizvjesnošću za svoja radna mjesta. Na posao prema riječima čelnika Jadranskog sindikata Borisa Cerovca došao veći broj radnika, no ne onoliki broj koji se očekivao. Da li je razlog tome zato što je danas praznik pa iz tog razloga se nisu pojavili radnici, ali eto, došli su na posao, međutim nezadovoljni su sa situacijom, traže informaciju, traže podatke o tome da li se nešto pozitivno događa, jer ih to itekako zanima da znaju da li da nastave raditi ovdje u Uljaniku ili da krenu nekim drugim putem. Pa je upravo iz tog razloga danas u kadrovsku službu 19 radnika do sada stiglo, dalo otkaze i napustilo Uljanik, i bojim se da ta tendencija kroz ovaj tjedan će biti sve veća i veća ako se nešto pozitivno ne dogodi. Potencijalni strateški ulagači imaju rok do 25. siječnja za dostavljanje obvezujućih ponuda, no donosi li on rješenje za aktualno stanje u Uljaniku, Cerovac ističe. Ako se i bude 25. odabralo strateškog partnera, ne znači da je sa time riješen problem Uljanika. Dapače, nama treba novac. Novac za poslovanje koje nam je potreban do trenutka dok se ne riješi program restrukturiranja. Znači, ako mi taj novac ne dobijemo, mi ne možemo funkcionirati. Niti imamo za plaće, niti imamo za dobavljače materijala, niti za kooperaciju, niti za bilo šta drugo. Tako da u ovom trenutku, ako i strateški partner bude izabran, a ne bude i vidio potrebu da nam izađe susret i da potrebne financije, mi u ovom situaciji nećemo preživjeti. Taj novac koji bi trebao biti prelazno financiranje će, i ako ne budemo radili, i tako preko jamstava od države pas na teret državnog proračuna, odnosno poreznih obveznika, a mislim da bi bilo puno bolje i pametnije ga okrenuti kroz plaće, kroz potrošnju, kroz prodaju tih brodova, znači zadržati taj novac tu. Pa ako je već taj novac, nažalost, na taj način rezerviran, onda bi bilo bolje da ga dobijemo mi, a ne neko drugi. Dubinsko snimanje stanja u Uljaniku prije obvezujuće ponude za sad su pokrenula dva potencijalna ulagača, australski brodovlasnik Glen Moroney, za kojeg Uljanik dovršava moderni kruzer, i Brodosplit Tomislava Debeljaka. Po mojim informacijama koje je dobivan, ispada da se danas Brodosplit nalazi u velikim financijskim krizama, kao što je to sada prisutno i u Uljaniku. S tom razlikom što je već Brodosplit doživio program restrukturiranja i 10 godina on više ne bi trebao po zakonu Republike Hrvatske tražiti pomoć od države. Jedini način po meni je da on uđe kao vlasnik u Uljanik ili 3. maj i da kroz taj vid nastavi funkcionirati sljedeće 4-5 godina. To je neko moje razmišljanje. Ja bih volio da sam u krivu, ja bih volio da se ipak stvari riješe pozitivno i za nas i za njih, ali ne bih volio da se preko naših leđa spašava druga. Danas je održan sastanak štrajkačkog odbora o mogućim daljnjim koracima, no do zaključenja našeg priloga njegovi zaključci nisu nam bili poznati. Sve do danas Uljanik je napustilo 1400 radnika, što će, ako se pojavi novi strateški partner, biti jedna od otegodnih okolnosti za nastavak proizvodnje. Međutim, dio radnika spreman je i vratiti se ukoliko se društvo stabilizira i osigura nastavak proizvodnje. Mir Božji, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Tim riječima pravoslavni vjernici čestitaju jedan drugome svoj najradosniji dan, Božić, odnosno rođenje Kristovo koje se po julijanskom kalendaru slavi 7. siječnja. Mala crkva Svetog Nikole iz 6. stoljeća u Pulskoj ulici Kastropoli bila je doista premala da primi sve vjernike koji su se sinoć tamo okupili na bogosluženju i paljenju badnjaka. Bogosluženje je vodio paroh perojsko-pulski protojerej Goran Petković, no prije toga dao je izjavu i za TV Novu. Zaželio bi prije svega sretno badnje veče svima onima koji proslavljaju praznik roždestva Hristovoga po julijanskom kalendaru.
Pa evo, govorili smo jutros poslije liturgije. Liturgija je naravno svake godine na Badnji dan i to je nekako dan koji je možda u našem narodu najviše ispunjen raznoraznim običajima, od samoga izlaska ujutro rano u šumu donoseći badnjak, cijela ta pratnja djece, događaja koji su pripremljeni u vezi toga, onda unošenje u samu kuću, posipanja slame, i u suštini jeste možda i najveća praslika da taj praznik nekako u radosti doživimo i da na najbolji način praslikujemo atmosferu koja se desila u Vitlejemskoj pećini, kad je za, ne samo za hrišćane, već za cijelo čovečanstvo došao Hristos, rodio se, obećao ono što je svima obećao, to je da svi oni koji će živjeti imati život vječni, i samim tim praznik rođenstva Hristovog jeste upravo najradosniji iz toga, zato što je rađanje uvijek poseban praznik. Uslijedilo je potom paljenje badnjaka. Nakon crkve Svetog Nikole u Puli, bogosluženje i paljenje badnjaka preselilo se sinoć u crkvu Svetog Spiridona u obližnjem Peroju, jedinoj pravoslavnoj oazi u Istri. Svete liturgije u povodu pravoslavnog Božića održane su jutros u obje crkve. Parohu Petkoviću te svim vjernicima čestitke su uputili gradonačelnik Boris Miletić te istarski župan Walter Flego. Vama i svim vjernicima želim sretan i blagoslovljen Božić. Neka vam ovaj blagdan mira, nade i zajedništva protekne u ljubavi i obiteljskom zajedništvu, poručio je gradonačelnik Miletić. U Pulskoj je katedrali jučer svečanim misnim slavljem, koje je predvodio biskup Porečke i Pulske biskupije Dražen Kutleša, proslavljen blagdan Bogojavljenja ili Sveta tri kralja. Na svetkovinu Bogojavljenja Bog se objavio svijetu. Mudraci su se s istoka, prateći zvijezdu, došli pokloniti Isusu Kristu nakon rođenja u Betlehemu. Oni su krenuli na jedno dugo putovanje koje je bilo mukotrpno, umorno kako fizički, ali možda još više kada čovjek krene u dubini duše svoje, postavlja tolika pitanja: jesam li krenuo u pravom smjeru, jesam li uopće trebao krenuti, i sve ono što je njih mučilo na njihovom putovanju. Tako, draga braćo i sestre, i mi u svom životu smo potaknuti nekim događajem, bilo dobrim, bilo lošim, bilo nekom smrću, bilo nekom bolešću, potaknuti smo tražiti smisao. Mudraci su na svoje putovanje krenuli prateći Sveto pismo, tražeći odgovore i istinu, kazao je Kutleša. Kršćanima bi ovaj blagdan trebao biti poticaj da krenu na vlastito putovanje u potrazi za spoznajom i istinom, da učine korak koji će voditi susretu s Isusom Kristom. Ako želim susresti Isusa Krista, ako želim s njime razgovarati, onda je molitva taj način. Ali kako mogu dalje znati čini mi dobro, molim se dobro, preko svojih dobrih djela? A ta dobra djela čine se onim svojim bližnjima, svojim susjedima i onim ljudima koje susrećeš. Dobra djela nisu samo ona materijalna, nego su dobra djela i shvatiti, prihvatiti, pomoći čovjeku koji je u nevolji. Jer nekada jedna dobra riječ, nekada dobar savjet može čovjeka spasiti. Mudraci su Isusu donijeli darove, zlato, smirnu i tamjan. Tako i mi, istaknuo je Kutleša, Bogu moramo pokloniti naš život, talente, dobrotu. Moramo naučiti ne samo primati, već i davati, prije svega ljubav. To je prava poruka Bogojavljenja, zaključuje Kutleša svoju propovijed. Vrijeme je za rubriku Kratkih vijesti.
S istarskih prometnica ponovno dolaze nevjerojatne vijesti. Policija je u petak, nešto prije ponoći, pred ulazom na istarski Ipsilon na čvoru Markovac, pronašla napušteni automobil. Nešto dalje na autocesti na drugom kilometru u smjeru Pule zatekli su 63-godišnjeg slovenskog državljanina kako hoda sredinom lijeve prometne trake. Muškarac je bio pod utjecajem alkohola od 1,70 promila. Izdan mu je prekršajni nalog. Na pragu nove 2019. godine grad Umag posebnu je pažnju posvetio obiteljima s djecom s teškoćama u razvoju te dodijelio simbolične, ali značajne potpore. Kao i prethodnih godina, i ove su godine roditeljima ili skrbnicima djece s teškoćama u razvoju u starosti do 21. godine života, a koja žive na području Umaga, isplaćene potpore u iznosu od 1000 kuna pojedinačno. Sukladno važećoj evidenciji socijalne skrbi grada Umaga, isplaćeno je ukupno 27 potpora. Blagdanom Sveta Tri Kralja i svečanim zatvaranjem uz koncert Gordana Kregurevića spušten je zastor nad trećim izdanjem Adventa Poreč. Advent ove godine bilježi rekordnu posjećenost, broj posjetitelja u nekim je danima s prosječnih 2000 dnevno narastao i do 4000 posjetitelja. Na trgu Matije Gupca do 13. siječnja, zadnjih dana školskih praznika, ostaje otvoreno još besplatno klizalište. Dobre vijesti za općinu Ližnjan. Načelnik Marko Ravnić i ravnateljica dječjih vrtića Bubamara Ližnjan, Vanja Glavaš, u Zagrebu su potpisali ugovore o financiranju izgradnje i opremanja vrtića u Ližnjanu i Adreškima. Procijenjena vrijednost obnove stare škole u Adreškima je oko 4,5 milijuna kuna, dok je projekt izgradnje vrtića u Ližnjanu procijenjen na iznos od oko 8,5 milijuna kuna. Oba vrtića ostvarila su sufinanciranje od 80% ukupne vrijednosti, što znači da je time odobren iznos od 10,4 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Iz realnih i velikih potreba općine Ližnjan za smještaj jasličke djece s područja općine, glavni projekt i cijela građevina u Jadreškima prenamijenjena je za društvene namjene, odnosno u vrtić i jaslice. Prema projektu, u prizemnom dijelu građevine nalaziti će se jaslice sa dvije skupine, a na prvom katu dvije vrtičke skupine. Zajednički kapacitet jaslica i vrtića će nakon rekonstrukcije biti oko 60 djece. U podrumskoj etaži planirana je toplotna kotlovnica, a svi će prostori biti opremljeni garderobom za djecu, razdvojenim sanitarijama za djecu i zaposlene, kuhinjom, sobom za izolaciju te sobom za odgajatelje. Pa to je projekt od iznimne važnosti za općinu Ližnjan, dakle od njenog osnutka općina vapi za jednim takvim novim vrtićem. Evo, mi smo imali, spremili projekte za dva na otvorene natječaje i evo, dobili smo informaciju iz ministarstva u petak da imamo potpise pri resornom ministru sa ministrom Tolušićem. Dakle, riječ je o novom vrtiću u Ližnjanu, kapaciteta oko 50 djece i u Jadreškima rekonstrukcija stare škole gdje bi bile tri vrtičke skupine, odnosno jedna jaslička. To za nas znači jako puno, naročito uzevši u obzir činjenicu da imamo 150 djece vanjskih koji za sadašnje kapacitete vrtića ne pokrivaju, a sufinanciranje je u iznosu od 80%, dakle vrijednost projekta otprilike oko 13-14 milijuna kuna procijenjena, dakle 80% toga dobit ćemo bespovratno od ministarstva, naravno ukoliko budemo zadovoljili sve kasnije uvjete koji su potrebni, ali ja vjerujem da ćemo mi, kako smo do sada odradili ovaj dio projekta, dobro da ćemo i do kraja realizaciju izvršiti u najboljem mogućem smislu i uzeti svih tih 80%. Kakvi su rokovi? Pa rokovi su 2 godine od potpisivanja ugovora, dakle to je bilo predviđeno na taj način, tako da evo sad kad budemo potpisali ugovor, bit će jasno sve definirano, ali ja vjerujem da tu ne bi trebao biti problem i da ćemo napraviti sve da sad ne napravimo više grešku. Izgradnjom novog vrtića u Ližnjanju na čestici koja je u vlasništvu općine Ližnjan, površine 2010 metara kvadratnih, neto površina objekta trebala bi iznositi oko 715 metara četvornih, a u objektu bi bile smještene 3 jedinice, jedna jedinica jasličke dobi, jedna jedinica prijelazne dobi i jedna vrtička jedinica, sa sveukupno oko 50 djece.
Objekt će imati prizemlje i kat, s time da će se sve dječje jedinice nalaziti u prizemlju, dok će se na katu nalaziti samo uprava. U prizemlju će se osim dječjih grupnih jedinica nalaziti pripadajuće garderobe, sanitarije, spremište, terase, višenamjenska dvorana, kuhinja sa potrebnim pomoćnim prostorima te kotlovnica. Na katu će se nalaziti uprava vrtićke ustanove sa 4 kancelarije i pripadajućim sanitarijama. Ukupan iznos investicije iznosi oko 8,5 milijuna kuna i obuhvaća troškove usluge pripreme projektne dokumentacije, izgradnju objekta i opremanje. U Puli je obilježena 76. godišnjica smrti velikana znanosti, slavnog izumitelja Nikole Tesle. U znak sjećanja na ovog svjetskog znanstvenika, vijence su na njegov spomenik u Hugsovom parku položili zamjenica gradonačelnika Elena Puh-Belči, predsjednik Vijeća srpske manjine Istarske županije Milan Rašula i predstavnici Srpskog kulturnog društva Istra Nikola Tesla. Predsjednik Srpskog kulturnog društva Istra Nikola Tesla Milan Čubrilo prisjetio se životnog puta našeg proslavljenog izumitelja, njegovih slavnih izuma, te je poručio kako Tesla spada među najkorisnije osobe u povijesti koje su promijenile svijet. Srpsko kulturno društvo Istra Nikola Tesla ove godine obilježava 15 godina postojanja. Nešto posebno se neće dogoditi u odnosu na protekle godine, jer već ovo je 9. godina dana Nikole Tesle. Znači svake godine organiziraju se dan Nikole Tesle, koji uključuju pored ovih manifestacija 7. januara i 10. jula polaganje cvijeća pored ove biste i predavanje na temu životu i djelu Nikole Tesla. Ove godine vjerojatno će tema predavanja biti Colorado Springs, znači eksperimenti Nikole Tesla sa stacionarnim valovima, bežnim prenosom energije i kuglasnim munjama koji su i danas aktuelni, znači jer je to puni 120 godina od tih eksperimenata. Pored toga vjerojatno će biti uključena izložba portreta ili slika samog Tesle i njegovog kraja, znači Like. Možda nešto i van toga, ali to je sigurno da će to postojati. Da li će se izvesti neki eksperiment, to sad zavisi od financijskih mogućnosti, da li je to moguće, što mi nismo zatvorili financijsku konstrukciju, ako uspijemo, mi ćemo to rado izvesti. Rođen u Lici, u obitelji pravoslavnog svećenika 1856. godine, Nikola Tesla je nevjerojatnim izumima poput neizmjenične struje i radio uređaja, te svojim uspješnim patentima promijenio svijet, uvijek se trudeći poboljšati svakodnevni život svih ljudi. Zapamćen po skromnosti, često je govorio kako on zapravo nije izumitelj, već tek otkrivatelj stvari koje već postoje i koje se zapravo nalaze svuda oko nas. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u okviru mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja objavilo je poziv na dostavu projektnih prijedloga revitalizacija kulturne baštine u urbanom području Pula. Riječ je o pozivu iznosa od gotovo 22,5 milijuna kuna koji je raspisan u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020 za specifični cilj povećanje zapošljavanja i turističkih izdataka kroz unapređenje kulturne baštine financirano kroz Europski fond za regionalni razvoj. Urbano područje Pula obilo je kulturnom baštinom čiji razvitak predstavlja golem društveni i gospodarski potencijal. Zahvaljujući provedbi aktivnosti održivog urbanog razvoja koristeći sredstva europskih fondova, obnovit će se ugrožena i nedovoljno iskorištena baština koja predstavlja vrijedno povijesno nasljeđe, te će se na održiv način povezati s turizmom, stvarajući pritom nove inovativne usluge i proizvode, ističe pročelnik ureda grada Pule Aleksandar Matić, te dodaje da će se na ovaj poziv u sklopu ITU mehanizma, koji je prepoznat kao alat za provedbu teritorijalnih strategija na integrirani način, moći prijaviti samo projekti definirani strategijom razvoja urbanog područja Pule. Grad Pula prijavit će se na natječaj s projektom jačanja pulskog fortifikacijskog sustava, Arheološki muzej Istre s projektom konzervacije i rekonstrukcije malog rimskog kazališta u Puli, zatim grad Vodnjan koji planira projekt rekonstrukcije kompleksa stare uljare u multimedijalni centar Torčo, te općina Svet Vinčenat
koja će provesti integrirani projekt očuvanja Svetvinčenske kulturne baštine. U okviru ovog poziva bespovratna europska sredstva do 80% sufinanciranja dodijelit će se projektima koji obuhvaćaju sadržajno i tematski povezana ulaganja nužna za razvoj određenog područja, a koja kroz valorizaciju kulturne baštine doprinose njegovom društveno-gospodarskom razvoju, čineći ga pritom prepoznatljivim turističkim odredištem. Pula, koja iz godine u godinu broji se veći broj posjetitelja, zahvaljujući istovremenim ulaganjima u kulturnu baštinu i sektor turizma, dodatno će ojačati svoju poziciju na turističkoj mapi svijeta, kazao je Matić, te dodao da je uz održivo upravljanje obnovljivim resursima cilj unaprijediti i uslugu kroz educiranje turističkih djelatnika te povećanje broja zaposlenih, posebice mladih u turizmu. Bespovratna sredstva dodjeljivat će se putem ograničenog postupka dodjele istih u modalitetu privremenog poziva, a svi ostali uvjeti poziva nalaze se na stranicama strukturni fondovi HR. Poziv za dostavu projektnih prijedloga za revitalizaciju kulturne baštine na urbanom području Pula otvoren će biti od 25. siječnja do 25. ožujka ove godine. Prije točno 41 godinu legendarni Mate Parlov postao je svjetski prvak u boksu. Tog 7. siječnja 1978. godine u Milanu je nokautirao nekadašnjeg prvaka Argentinca Miguela Angela Cuellar. Vrijeme je za našu rubriku Na današnji dan. Mate Parlov je još za vrijeme svoje karijere postao puno više od uspješnog sportaša. Ukratko, bio je legenda. Mase su ga obožavale u cijeloj Jugoslaviji, a trenutak kada je u 9. rundi svojim lijevim direktom nokautirao Cuellara zasigurno je najpamtljiviji trenutak iz bogate karijere najvećeg sportaša kojeg je Pula ikad imala. Mate Parlov je u profesionalnoj karijeri osvojio već 1976. godine naslov evropskog prvaka u poluteškoj kategoriji. Bio je prvi boksač iz socijalističkih zemalja koji je osvojio profesionalnu titulu svjetskog prvaka. Također bio je jedini boksač u povijesti ovog sporta koji je u istoj kategoriji osvojio olimpijsku, evropsku i svjetsku amatersku te evropsku i svjetsku profesionalnu titulu. Bio je najbolji hrvatski i jugoslovenski boksač svih vremena te već za života proglašen najboljim hrvatskim sportašem 20. stoljeća. Njegov posljednji dodir sa boksom bio je na olimpijskim igrama 1984. gdje je imao ulogu jugoslavenskog izbornika. Na tim su olimpijskim igrama jugoslavenski boksači postigli svoje najbolje rezultate ikada. Jedno zlato, jedno srebro i dvije bronce. Nakon završetka svoje aktivne boksačke karijere živio je u Fažani pokraj Pule, daleko od sporta i javnog života. Vodio je vlastiti kafić Mate u Puli. U ožujku 2008. dijagnosticiran mu je rak pluća. Preminuo je 4 mjeseca kasnije, 29. srpnja 2008. godine. Mate Parlov pokopan je 31. srpnja 2008. na gradskom groblju u Puli. A što je danas i tijekom proteklog vikenda zabilježila kamera kolega s kanala RI, doznajte u minutama koje slijede. Ajde, dajmo! Veliko željezno zvono u Cipici je zazvonilo i za udrugu Grobnički dondolaši počelo je 5. godišnje doba, vrijeme pusta. Čast je pripala najdondolašu u 2018. godini. To je jedan jako dobar osjećaj ki treba svaki dondolaš se ponosi s tim kad je najdondolaš. Zvonjeva se prelomila kućom pokojnog Ivana Raka, koji je s nekoliko upornih grobničana u vrijeme mesopusta obilazio sela. Ja sam zadovoljna se to nastavilo. On je pitao toliko zadovoljan da je sam zvonil okolo, kad dokrani došao na kumpaniju. I to poslije se kumpanija našla. Tradicija je nastavljena zahvaljujući udruzi Grobnički dondolaši koja broji 100 članova. Oni uspješno čuvaju običaj dondolanja. Njihovo djelovanje tu ne staje. Ove godine su izdali i kalendar humanitarnog karaktera. Općina Čavli i Jelenje su zibrali po jednu familiju i nažalost nisu ova prilike koji mi, trebaju njih soldi ili neka druga sredstva i mi ćemo njim to omogućiti. Zvonjeva je označila početak maškaranih događanja na području Grobišćine.
Maškarani Platak koji je 26.1. dječje redute ovdje u domu Čavle, zatim Gromnički Dondolaši već iduću subotu 12. obahajaju općinu Čavle, 13. nedjelju općinu Jelenje. Jučerašnje druženje nastavilo se na manifestaciji Kobasica Open. 11. izdanje privuklo je 17 natjecatelja. Više mi do nekakve zezancije, odnosno do druženja, do fešte i tako dalje, da se tradicija ne zatare. I vidim da je došlo fajn, udihča sam zadovoljan. Natjecatelji su morali donijeti dva para domaćih kobasica, od kojih 7 kuha, a drugi peče. Kriterij je da je ukusna, to je prva stvar. Da se ne raspada kad ih režemo. I drugo ništa više, kvalitetu mesa, jasno, moramo biti, ako je dobro meso unutra, bit će sve dobro. Glavni cilj manifestacije je njegovati tradiciju izrade domaćih kobasica. Grobniština je uvijek bila poznata po mesarima, po mesarstvu i po spremanju kobasica. Prvo mjesto u kategoriji kuhanih kobasica pripalo je Tomislavu Šimičiću, a u pečenima Marku Čekadi. Vrijeme je za servisne informacije iz kojih izdvajamo. Zbog radova na vodovodnoj mreži u općini Marčana doći će do prekida opskrbe vodom i to u naseljima Cokuni, Cveki, Mutvoran i stancija Kumparička od 8 do 19 sati. Zbog prespoja novoizgrađene linije u Puli će bez vode od 8 do 14 sati biti Valvazorova ulica od broja 10 do 34, Kirčeva ulica od broja 5 do 10 te prilaz Plovana Mikule. Bez struje sutra će u Labinu biti ulica Matije Vlačića broj 2 i Zelenice broj 8 i 10 od 7.30 do 8.30 sati. U Poreću struje neće biti u ulici Karla Hugsa, na neparnim kućnim brojevima od 5 do 17 i u Vukovarskoj 20 u očekivanom trajanju od 8 do 11 sati. U slučaju lošeg vremena radovi se mogu odgoditi. A kakvo nas vrijeme očekuje sutra, pročitao nam je Mišel iz Pule. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme uz mogućnost slabih oborina. U nižem području bit će kiše, a na Učkić i Čadi iznad 650 metara nadmorske visine malo snijega. Puhat će slab do umjeren jugozapadnjak i zapadnjak na Kvarneru jugo. Jutarnje temperature zraka bit će od 1 do 5 stupnjeva, a dnevne vrijednosti između 6 i 9 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti Istre i Kvarnera. U nastavku donosimo mozaičnu emisiju Zapadna strana, The Best Of, a u 21 sati 30 minuta emisiju o kulturi. U 22.40 možete se nasmijati uz Zdrav mozak. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!